Svečano je bilo i u Gorancima, sjeverno pored Mostara. Župa je to koja je napunila 150 godina postojanja u travnju ove godine, a danas je svoju obljetnicu objedinila s blagdanom Uznesenja Blažene Djevice Marije, čiju posvetu i ime nosi. Iako tragova naseljenosti ima i prije par tisuća godina, a Goranci se spominju još u 15. stoljeću, župa je osnovana 27. travnja 1871. Prostorno jedna od najvećih u Mostarsko-Duvanjskoj biskupiji, uz prirodnu granicu na sjevernoj strani obronaka planine Čabulja, na istočnoj strani Đubrana, sa zapadne strane Bile, te s južne Cim, Vihovići i Planinica. Danas je malo stalno naseljenih u župi, ali nebrojeni su oni koji ovdje dolaze na odmor. Samo sad za Zagreb, podmoranje, kako vam rekla. Pa smo sad, kao za svaku veliku gospu se tu nađemo svake godine. Ovo je sa 150, a to je već... To se nije smjelo propustiti? Ne, to se nije smjelo propustiti, pošto na ovu ljepotu i ovu, kako bih vam rekla, čvrstoću i vjere i zajedništva, to se ne može propustiti nikako. Nije jedin, ima i dosta, ima i ponija i živali i svega. Koga najviše zanima, djecu ili starije? Djecu. Prilaze, gledaju, maze, od toga, jaše i tako. Malo je poznato da su nekadašnji župnici bili i fra Grgo Martić, preporodni književnik, kulturni i politički djelatnik, te fra Anđelo Nujić. Svjetovna i crkvena povijest zabilježena je i u umjetničkim radovima. Ovo je 13. izložba umjetnika amatera sa područja Župe, Goranaca i naših prijatelja koji se bave takvom umjetnošću. Ovo radimo u čast Uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo, već, evo, rekao sam, 13. put. Tako narod se okupi poslije mise, pogleda naše radove koje smo radili kroz godinu i tako malo razmijene se koja... Koliko je zapravo tih umjetnika amatera? Ovako imamo 5-6 tako umjetnika, ima ovako renomirani imena, Ivan Tomić Kisa radi ove gusle. Vidite, sve ručno, imamo Boženu Đidić, Srećka Brkića, on je gost, naš prijatelj iz Ljubuškog, Pero Marić Čitirov, to je planinar odavde s područja Goranaca, radi ove slike kuda je hodao po planinama. Brojne su priče koje mještani vole prepričavati, od spašavanja i prijevoza posebnog oltarskog prostora do same gradnje crkve. Danas ovdje djeluje fra Ivan Ivanda, a na današnju obljetnicu misu je predvodio mjesni biskup Petar Palić.